Dakle, ja ne mogu znati koji su razlozi zašto se kasni s aplikacijom. Vidim sada da se najavljuju izmjene zakona kako bi se lokalni službenici mogli prebacivati, dakle, kao što se moglo i prije u, ne znam, ministarstva, vladu. Neki tumače da je ovo povezano s činjenicom da DP i Penava mogu svoje lokalne kadrove povući u Zagreb. Ne znam je li to razlog, vidjet ćemo što će tu biti, ali zanimljivo je da vlada donese zakon, onda da zbog aplikacije taj zakon ne može primijeniti, pa onda ide sa izmjenama zakona ponovno novim. Tako da, evo, ne znam što je ovdje posrijedi, je li vezano uz ove dogovore oko formiranja vlade, moguće nedostatak kadrova samog Domovinskog pokreta i želje da se lokalni kadrovi premjeste u Zagreb, ali evo, pratit ćemo kako će se to razvijati. Još jedna stvar koja je problematična u odnosima u koaliciji je da je neimenovanje državnih tajnika. Pa ja kao predsjednik odbora za pravosuđe već 3 tjedna čekam da vladajuća koalicija pošalje svoje kandidate za državno odvjetničko vijeće i državno sudbeno vijeće. Čekaju i kolege iz oporbe koji su od njihovih stranaka predloženi kao kandidati u ta tijela i evo ne mogu sazvati sjednicu jer se vladajuća koalicija ne može dogovoriti ko će ih predstavljati u državno sudbeno vijeću i državno odvjetničkom vijeću. Čujem da tamo želi zastupnik Domovinskog pokreta Lacković, ali da valjda nema dogovora. HDZ vrlo vjerojatno želi nekoga svog, tako da ne znam, ne možemo na to, mi na to ne možemo utjecati. Ja sam molio da se ubrzaju ti procesi, da održimo tu sjednicu, ali jednostavno dogovora nema. Što mislite o tome, o ideji koji imamo tipu Mlinarić, da bi sve državne tajnike i DSS-a trebali zamijeniti kadrove Domovinskog pokreta, ali opet kažem, ne govori koji su to kadrovi? Pa to je stvar dogovora unutar koalicije, dakle, pitanje je sad statusa SDSS-a. Očito je SDSS dio vladajuće koalicije jer je Milorad Pupovac na čelu odbora za nacionalne manjine i ljudska prava koji je u kvoti vladajućih. Kako će se sada postaviti prema određenim kadrovima SDSS-a po ministarstvima, to je stvar dogovora unutar vladajuće koalicije. Tako da ovaj oporba to može samo gledati taj proces. Mogli smo utjecati na ovaj proces oko izbora Milorada Pupovca, ali tu je lijeva opozicija u potpunosti zakazala, pokazala se potpuno politički nesposobno. Vezano za prikupljanje potpisa za deratifikaciju Istanbulske, za prijedlog suverenista, kako očekujete da će se tu postaviti onda Domovinski pokret? Oni su u kampanji zagovarali deratifikaciju? Pa oni su u kampanji zagovarali da će zaustaviti ideološku kolonizaciju Hrvatske, govorili su da će spriječiti tu rodnu ideologiju. Znate li koja je jedna od prvih odluka vlade HDZ-a i Domovinskog pokreta je da predlažu rodne eksperte drugim europskim zemljama. Vidimo sada da ministar Fuchs zapravo blagonaklono gleda i na ove rodne studije koji se planiraju uvesti. Ja mogu reći ono što je stav Mosta. Nemamo namjeru više se ispričavati bilo kome zato što se borimo protiv nečega što se može slobodno nazvati luđaštvom. Dakle, ako netko tvrdi da muškarac može rađati ili da žena može postati muškarac, s takvima uopće nećemo ne polemizirati, nego ćemo im reći što mislimo o njima i o njihovim politikama, nazvat ćemo stvari pravim imenom i očekujemo od ove vlade da zaustavi davanje akreditacije tim rodnim studijima. Ako to ova vlada učini, bit će sasvim jasno da je Domovinski pokret, pa i sam HDZ, koji se voli nazivati nekakvom demokršćanskom strankom, odustao ne od, nisu to kršćanska načela, to su zdravorazumska načela, dakle, to je odustajanje od zdravog razuma.